Gdje je babo prst, gdje je babo prst? Evo me, evo me. Esselamu alaikum, ve alaikumu selam. Odoh ja. Gdje je mama prst, gdje je mama prst? Evo me, evo me. Esselamu alaikum, ve alaikumu selam. Odoh ja. Gdje su djeca prsti, gdje su djeca prsti? Evo nas, evo nas. Esselamu alaikum, ve alaikumu selam. Odosmo mi. Gdje je beba prst, gdje je beba prst? Evo me, evo me. Esselamu alaikum, ve alaikumu selam. Odoh ja. Gdje je porodica, gdje je porodica? Evo nas, evo nas. Esselamu alaikum, ve alaikumu selam. Odosmo mi.